volontiranje ovdje je terapija za živce, kao i liječenje od zloće ljudi. Ispunjavaju nas sve ovdje, ova bića su toliko divna i nije ništa teško pomagati im. Svakodnevno se volonteri u Noj Narci brinu o napuštenim, bolesnim i invalidnim životinjama. Šetamo ih, čistimo njihove kaveze, hranimo, vodimo na terapiju, čak ih vodimo i u nekakve izvan nastavne aktivnosti, da to kažem. Evo ga, šta radimo dok volontiramo? Grlimo se, ljubimo, obožavamo i dijelimo zajedno ove lijepe trenutke kojima njima treba najviše u životu. Tako, plutača mala, ajmo plutača mala, ajmo. Volontiranje je lijek za dušu, volontiranje je lijek za peseka, dajemo svima ljubav i dajemo svima radost i veselje u ovom svijetu, dajemo njima koliko oni svi daju nama.